Draga braćo i sestre, pozdravljam vas i petog dana molitve devetnice u čast svetome Josipu, našem nebeskom zaštitniku. Večeras molimo za sve progonjene kršćane, za toliko potreban mir u svijetu. Papa Franjo nedavno je rekao kako se cijeli svijet nalazi u ozračju trećeg svjetskog rata. Želimo moliti da Gospodin posreduje u ovom svijetu snagom svoje ljubavi i svoga milosrđa, te da podari tako potreban mir, da nam otvori srca, osobito za one koji su progonjeni, i da čvrstim pouzdanjem i molitvom molimo za našu progonjenu kršćansku braću, ne samo na Dalekom istoku, nego i u našem susjedstvu i u našoj svakodnevnici, znajući kako su kršćani od vjerskih zajednica najprogonjeniji, sve od Isusovog uzašavša nebesku slavu pa sve do danas. Želimo moliti Bože milosrđa, koja je ljubav, koja obuhvaća čitav svijet, da nas večeras obuzme svojom prisutnošću. Osobito smo radosni što je večeras s nama relikvija svetog Leopolda Bogdana Mandića, našeg hrvatskog sveca. Oni koji nisu nikada bili u Padovi do sada, Padova je večeras došla ovdje u liku svetog Leopolda Mandića. Zahvalni smo Bogu, a osobito i našoj mjesnoj crkvi Zagrebačkoj nadbiskupiji, koja nam je dozvolila da možemo večeras iskazati štovanje ove relikviji u relikvijaru kojega je našoj Zagrebačkoj nadbiskupiji, odnosno blagopokojnom kardinalu Suzi Božjem Franji Kuhariću, darovao sveti papa Ivan Pavao II. U prigodi prvog apostolskog pohoda našoj domovine. Pa pozdravljam monsignora Nedjeljka Pintarića, čuvara riznice Zagrebačke katedrale, u kojoj se nalazi i ovaj relikvijar. Želimo moliti Bože milosrđe po zagovoru svetoga Leopolda, da ne samo budemo primatelji Božeg milosrđa, nego i da budemo djelitelji Božje dobrote. A dok ćemo moliti svetog Leopolda, ujedno vas molim da se vi molite svetom Leopoldu za nas, svećenike koji snagom sakramenta reda i ovlasti crkve dijelimo oproštenje u Kristovo ime, da po uzoru na svetog Leopolda budemo blagi, ponizni i radosni djelitelji Božeg milosrđa u sakramentu pomirenja. Pozdravljam brata Patra Branka po treći puta i po posljednji puta večeras u ovoj devetnici, ali zasigurno ne i posljednji puta u našoj crkvi. Pater, uvedi nas radosno u ovo slavlje Euharistije, u slušanje Bože riječi, a onda nam podijelite i presveti sakrament koji će nas jačati na našem putu, da budemo milosrdni kao naš milosrdni Otac. Započnemo u Božje ime. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Predraga kršćanska braćo i sestre, dragi štovatelji svetog Josipa i svetog Leopolda, na početku ove presvete Euharistije otvorimo srce pred Gospodinom. U ovu Euharistiju uključujemo, čuli ste riječi uvoda župnika, čitavi svijet, da Božje milosrđe zahvati svako srce koje je ranjeno grijehom i mržnjom, da se vrati mir među ljude. Molimo i za naše bolesne koje nas slušaju putem Radio Marije, da osjete Božju prisutnost, Isusovo milosrđe i Božju ljubav. Na početku ove presvete Euharistije stanimo iskreno pred Gospodinom u kratkoj šutnji,
molimo od Boga oproštenja. Ispovjedam se. Svemogući Bog otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Bože, bogatiš svakim blagoslovom. Daj nam tako prijeći staroga života u novi, da se pripravimo za slavu nebeskoga kraljevstva. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Čitanje druge knjige o kraljevima. Jednoga dana sin žene Šunamke ode ocu kod žetelaca i potuži se ocu. Jao, glava, glava moja. A otac zapovjedi jednom momku: odnesi ga majci. On ga odnese i dovede njegovoj majci. Na njenim je koljenima ostao do podne i onda umrije. Ona tada ode gore i položi ga na postelju Božjega čovjeka Elizeja. Izišla je zatim i zaključala vrata. Elizej uđe u kuću, a dječak, gle, mrtav leži na njegovoj postelji. Ušavši, zatvori vrata za sobom i pomoli se Gospodinu. Zatim se pope na postelju, leže na dječaka, položi svoja usta na njegova usta, svoje oči na njegove oči, svoje dlanove na njegove dlanove. Priljubio se uzan, te se ugrijalo tijelo dječakovo. Potom ustade i prošeta se po kući tamo amo, zatim se opet pope i preljubi se uzan. A dječak tada kihnu 7 puta i otvori oči. I zovnu Elize Gehazija i reče: pozovi tu Šunamku. On je pozva. Kad je stigla predanj, reče joj: uzmi svoga sina. Ona uđe, pade mu pred noge i pokloni se do zemlje. Zatim uze svoga sina, te iziđe. Riječ Gospodnja. Gospodine pravedni, i vapaj mi poslušaj,
usliši molitvu iz usta iskrenih. Zazivam te, Bože, ti ćeš me uslišit, prikloni mi uho i čuj riječi moje. Proslavi na meni dobrotu svoju, ti koji od dušmana izbavljaš one što se utječu desnici tvojoj. Sakri me u sjenu krila svojih, a ja ću u pravdi gledati lice tvoje i kad se probudim naužiti se pojave tvoje. Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ, jer obilno je u njega otkupljenje. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme bijaše neki bolesnik Lazar iz Betanije, iz sela Marije i sestre joj Marte. Marta bijaše ona koja je pomazala Gospodina pomašću i otrla mu noge svojom kosom. Njezin dakle brat Lazar bijaše bolestan. Sestre stoga poručiše Isusu: Gospodine, evo onaj koga ljubiš bolestan je. Čuvši to, Isus reče: Ta bolest nije na smrt, nego na slavu Božju, da se po njoj prostavi Sin Boži. A Isus ljubljaše Martu i njezinu sestru i Lazara. Ipak, kad je čuo za njegovu bolest, ostade još dva dana u onom mjestu gdje se nalazio. Istom nakon toga reče učenicima: Pođimo opet u Judeju. Kažu mu učenici: Učitelju, Židovi su sada tražili da te kamenuju, pa da opet ideš onamo. Odgovori Isus: Nema li dana 12 sati? Hodi li tko danju, ne spotičeše, jer vidi svjetlost ovoga svijeta. Hodi li tko noću, spotiče se, jer nema svjetlosti u njemu. To reče, a onda im dometnu: Lazar, prijatelj naš, spava, no idem probuditi ga. Rekoše mu na to učenici: Gospodine, ako spava, ozdravit će. No Isus to reče o njegovoj smrti, a oni pomisliše da govore o spavanju, o snu. Tada im Isus reče posve otvoreno: Lazar je umro. Ja se radujem što ne bijah ondje, i to poradi vas da uzvjerujete. Nego pođimo k njemu. Na to Toma, zvani blizanac, reče suučenicima: Hajdemo i mi da umremo s njime. Kada je dakle Isus stigao, nađe da je onaj već 4 dana u grobu. Betanija bijaše blizu Jeruzalema, otprilike 15 stadija. A mnogo Židova bijaše došlo tješiti Martu i Mariju zbog brata njihova. Kad Marta doču da Isus dolazi, pođu mu ususret dok je Marija ostala u kući. Marta reče Isusu: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Ali i sada znam, što god zaišteš od Boga, daće ti.
Kaza joj Isus, uskrsnut će brat tvoj. A Marta mu odgovori, znam da će uskrsnuti o uskrsnuću u posljednji dan. Reče joj Isus, ja sam uskrsnuće i život, tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li ovo? Odgovori mu, da gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Boži, onaj koji dolazi na svijet. Rekavši to ode, zovnu svoju sestru Mariju i reče joj kriškom, učitelj je ovdje i zovete. A ona, čim doču, brzo ustane i pođe k njemu. Isus još ne bijaše ušao u selo, nego je dotada bio na mjestu gdje ga je Marta susrela. Kad židovi koji su s Marijom bili u kući i tješili je, vidjevši kako je brzo ustala i izašla, pođoše za njom, mišljahu da ide na grob plakati. A kad Marija dođe onamo gdje bijaše Isus i kada je ugleda, baci mu se nogama govoreći, gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Kad Isus vidje kako plače, ona i židovi koji je dopratiše, potresen u duhu i uzbuđen upita, kamo ste ga položili? Odgovoriše mu, gospodine, dođi i pogledaj. I zaplaka Isus. Na to su židovi govorili, gle kako ga je ljubio. A neki između njih rekoše, zar on koji je slijepcu otvorio oči, nije mogao učiniti da ovaj ne umre? Isus onda ponovno potrese, pođe u grob. Bila je to pećina, a na nju navaljen kamen. Isus zapovjedi, odvalite kamen. Kaže mu pokojnikova sestra Marta, gospodine, već zaudara, ta četvrti je dan. Kaže joj Isus, nisam li ti rekao, budeš li vjerovala, vidjet ćeš slavu Božju. Odvališe dakle kamen, a Isus podiže oči i reče, oče, hvala ti što si me uslišio. Ja sam znao da me svakda uslišavaš. No rekoh to zbog nazočnog mnoštva, da vjeruju da si me ti poslao. Rekavši to, povika iza glasa, Lazare izlazi i mrtvac iziđe. Noge mu i ruke bile povezane povojima, a lice omotano ručnikom. Na to Isus reče, odriješite ga i pustite, neka ide. Tada mnogi židovi, koji bijahu došli k Mariji, kada vidješe što Isus učini, povjerovaše u nju. Riječ gospodnja. Kršćanska, braćo i sestre, dragi štovatelji svetog Josipa, dragi slušatelji Radio Marije, ova župa nalazi se u istinskoj radosti duhovne priprave za blagdan župnog zaštitnika svetoga Josipa. Mi Hrvati na osobiti način Josipa promatramo drugačije, jer znamo da su ga naši preci prihvatili kao zaštitnika sabora i zaštitnika čitave naše hrvatske domovine. Kao da je naš, kao da ga osjećamo puni radosti u njegovoj snazi šutnje.
ni jedne jedine riječi u Novome Zavjetu nemamo od Josipa. Ali sve ono što Gospodin od njega očekuje, sve ono što Gospodin od njega traži u snu, on se probudi oda sna i učini kako Gospodin reče. Kad bi bare mi malo mogli zašutjeti u ovome svijetu, koliko bi bilo mira u našim obiteljima, koliko bi bilo ljepše kad baš ne bi sve izrekli jedni drugima, a imamo lijepi riječnik. Božja riječ koju smo upravo slušali donosi nam vrlo bitnu duhovnu dimenziju našeg života. Nalazimo se kao čitava crkva pred blagdan Pashe, kada slavimo Isusovu muku, smrt i uskrsnuće. Isus se ne boji smrti. Čuli smo, njegov prijatelj Lazar je umro. Isus kaže, treba u Judeju, a učenici se boje. Čuo si da te žele kamenovati, da te žele maknuti jer im smetaš svojim propovjedanjem o Božoj ljubavi, o Božoj dobroti, onome što Bog od čovjeka očekuje, da tu ljubav nosi čitavome svijetu. Ali reći će Toma, idemo s tobom, iako ne zna što govori, ali idemo s tobom. I tu se događa u susretu prijatelja jako važna misao, rečenica koju mi trebamo danas itekako u svoj život ponijeti. Isus u razgovoru sa svojom prijateljicom Martom govori tko je on. Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjeće. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Kako duboko, najveće otajstvo našega života, vječnost. Čovjek živi za nebo. Kršćanin je putnik u ovoj zemlji prema nebeskom kraljevstvu. I zato ono što nam u životu treba jesu putokazi. Kako se osloniti na Boga? Kako se opredijeliti za dobro? Kako graditi mir u našim obiteljima, u našem susjedstvu, u vremenu kada nitko za nikoga vremena nema, kada su nas ostavili da se bavimo individualizmom, samo gledamo sebe. Ova župa na osobiti način ovih dana ima dva svjetionika pred očima. Sjetite se subote, imali smo Patra Pija, čovjeka iz Povjedonice. Danas imamo sina našega naroda, moći svetog Leopolda Bogdana Mandića. Danas imamo onoga koji posebno titra u našem srcu, jer je sin naš čovjek.
koji se nikada nije sramio hrvatskog imena, iako je živio kao ptičica u krletci u Italiji, u Padovi. Čitav je svoj život sanjao Hrvatsku, a srcem, životom morao biti u Italiji. Čitav je svoj život sanjao i položio svoj život kroz ispovjedaonicu za odjeljenu braću, za braću pravoslavce s kojima je itekako dobro živio i poznavao ih i u svome Herceg Novom. I kada se nadao da će biti ostvarena njegova želja, kada su ga iz Padove prebacili u Rijeku, očekivao je: evo mojih misija, evo među svojim narodom, ali samo 28 dana. Biskup Padove moli provincijala: promijeni odluku. Čitava Padova vapi za Leopoldom. I Leopold u poniznosti, u poslušnosti, u jednostavnosti ulazi opet u Padovu i tu ostavlja svoj život. Kako je to važna poruka! Bratski život u našem redovništvu vam je uvijek tako kao i u vašim obiteljima. Ljudske ljubomore su svuda prisutne. Mnogi su ga tužakali u Rim i ukinuli su mu da služi svetu misu. Bilo mu je zabranjeno ispovjedanje, što je njegov životni put. Ali veličina Leopolda je u poslušnosti crkvi. Ono što crkva traži, poput svetoga Franje Asiškoga, to je život. Slušati crkvu, razumjeti da crkva govori za budućnost, za istinu, nekad možda malo kruto, ali Bog svojih ne ostavlja. Leopold je duboko vjerovao da sve to ima duboki smisao u Božjoj providnosti, u Božjim očima. Zato kada danas ovdje imamo moći svetog Leopolda Bogdana Mandića, ne možemo a da ne svratimo svoj pogled u budućnost. Ovo je godina Božjeg milosrđa u kojemu nam je Papa Franjo i Leopolda postavio kao suzaštitnika. Imat ćemo veliku milost u našem hrvatskom narodu, u našu domovinu. Vraća se Leopold sa svojim tijelom. Od 13. do 18. travnja njegovo tijelo bit će u Hrvatskoj, tamo gdje je on sanjao da njegove kosti počivaju. Ali Bog opet vodi preko Padove Leopolda u Padovu. Ali nam dolazi. Biće ovdje 5 dana. Mogućnost dodirnuti njegovo tijelo. Mogućnost njegove prisutnosti i u našoj prvostolnici, u kojoj će 13. travnja doći, negdje oko 17 sati. 14. će biti čitav dan koji će završiti sa svečanom večernom misom koju vodi naš uzoriti. I onda druge dane od 15. do 18. bit će u crkvi koja se zove pod njegovim imenom Crkva svetog Leopolda Bogdana Mandića. Već sada se duhovno pripremamo i ovim trenutkom. Ovdje imamo samo komadić njegove kosti od njegove ruke.
A drugi dio dolazi 13. travnja u Hrvatsku. I već sada otvarajmo svoje srce, nađimo si vremena, jer će to biti čitava Hrvatska na okupu. Drugo što je možda bitno, kada je blaženi Alojzije Stepinac 1946. godine pisao našem provincijalu hrvatskih kapucina o svetom Leopoldu, on je za njega svjedočio, a on je 42. Leopold umro, a već 4 godine nakon toga izašao je kratki životopis u Italiji o njemu i Stepinac ga je donio i povjerio kapucinima da ga prevedu na hrvatski jezik. I tom prigodom on je izrekao važne misli. Čujmo riječi našeg Stepinca. Taj čovjek, malena tijela i krhka zdravlja, bio je pravi orijaš duhom, kojim se dobri Bog poslužio da nebrojenim dušama olakša breme života, oduševi ih za vječne ideale i učvrsti ih u dobru. Kako je to lijepo čuti. Hrvat govori lijepo u Hrvatu. Svetac govori o svecu. I da kako je važno ove trenutke u kojima će Leopold biti u našoj domovini iskoristiti u duhovno povezivanje. Čitav naš narod očekuje nešto veliko. Vapimo za tim trenutkom svetosti sadašnjeg blaženog Alojzija Stepinca. Sada molimo Leopolda da za Stepinca nešto učini. Ako je Stepinac 46. njega nazvao orijaš duhom, velik čovjek, a imao je čak 135 cm, sveti Leopold Bogdan Mandić, onda je njegova veličina upravo u malenosti. Najdublje što je sanjao bile su misije, a imao je govornu manu. Bio je bolestan neprestano, a uvijek obilazio bolesnike. Uvijek po 15 sati na dan ispovijedao. To je orijaš duhom. I zato večeras, kada smo se, draga braćo i sestre, ovdje u našoj duhovnoj pripravi za blagdan Josipa, svetog Josipa, okupili, da počastimo i svetog Leopolda, molimo ga za mir. Evo, čuli ste u uvodu kako papa Franjo prijeti situacijom života u kojoj se svijet nalazi. Svi su jedni protiv drugih. Nitko nikoga ne razumije. Svi su u borbama, u ratovima, u mržnjama. Crkva moli za mir. I što je zanimljivo, tko najviše trpi u ratovima, kršćani? Pa to nam je Isus obećao. Ako želite biti moji učenici, uzmite svoj križ i krenite za mnom. To nam svjedoče naši svjetljonici do neba, naši sveci, naši blaženici, oni koji su svoj život uložili za Isusa Krista, koji su sve u svom životu ostavili da budu Isusovi i da Isusovu ljubav nose. Evo, molimo Božje milosrđe da nam Gospodin koji je uskrsnuće i život podari taj život vječni. Danas ga trebamo živjeti. Danas milosrđe moramo svjedočiti. Prvo u našoj obitelji pokazati da smo jedni za druge,
pokazati da volimo jedni druge. Ljubav se svjedoči. Živimo u društvu hladnoće. Muž i žena niti se ne poljube tjednima, a obećali su vjernost do groba. Ljubav je dar koji se svjedoči i živi. Evo nek nam Bog pomogne da uvijek tu ljubav svjedočimo jedni drugima. Amen. Braćo i sestre, zahvalni Bogu koji nam u svojoj neizmjernoj ljubavi daruje u svetom Josipu primjer vjerne skrbi i osjetljiva srca za svoje bližnje, uputimo svoje iskrene molitve. Milosrdni Bože, molimo te za svetog oca papu Franju, biskupe i svećenike po kojima ti vodiš svoju crkvu, posebno za one koji djeluju na područjima gdje je crkva progonjena. Udijeli im svjetlo i snagu Duha Svetoga da mogu oslonjeni na snagu Kristova križa hrabro voditi crkvu putem Tvoga milosrđa, molimo Te. Milosrdni Bože, mnogo je onih koji i u ove naše dane trpe zbog vjere u Tebe, koji su progonjeni i moraju napustiti svoju domovinu. Udijeli im snage i postojanosti da hrabro ponesu svoj križ, da svjedoče Tvoje evanđelje i ostanu Ti vjerni, molimo Te. Milosrdni Bože, po snazi svoje milosrdne ljubavi neka se zaustave svi ratovi u svijetu. Udijeli svoj sveti mir današnjem svijetu i neka taj sveti mir zahvati svako ljudsko srce, molimo Te. Milosrdni Bože, molimo Te za našu domovinu Hrvatsku i nositelje vlasti. Daj da nasljedujući svetog Josipa, svoga zaštitnika, vjerno skrbe za dobro svakog čovjeka, posebno onih slabih i siromašnih, molimo Te. Milosrdni Bože, molimo Te za naše obitelji. Daruj im snagu za velikodušno prihvaćanje života. Pomozi nezaposlenima da po zagovoru svetog Josipa nađu trajno zaposlenje. Neka naše obitelji postanu zajednice molitve i kršćanske kreposti, uzajamnog poštovanja, nesebičnosti i opraštanja, te odgajaju djecu u osjetljivosti za potrebe bližnjih, molimo Te. Milosrdni Bože, molimo Te za našu djecu i mlade. Štiti ih i oslobodi od svakoga zla koje im današnji svijet nameće. I daruj im milost da u Tebi pronađu svoj put, istinu i život, te izvor svoje radosti i hrabrosti za život po evanđelju, molimo Te. Milosrdni Bože, pobudi u mladima želju za velikodušnim i predanim služenjem crkvi u posvećenom životu. Otvori im srca da krenu za Tobom, donoseći ovom svijetu svjedočanstvo Tvoje ljubavi i milosrđa, molimo Te. Milosrdni Bože, molimo Te za našu pokojnu braću i sestre. Obdari ih svojim svjetlom da Te uvijek mogu gledati licem u lice. Iskaži nad njima snagu svoje milosrdne ljubavi i pridruži ih svojim izabranima i svetima, molimo Te. Ohrabreni Tvoje milosrđem, iskazali smo Ti, Gospodine, svoje molitve. Usliši nas i obnovi na slavu svoga imena, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se. Gospodine, pojačio si nas svojim otajstvima, očisti nas od poroka, da Kristovim stopama hitimo k Tebi. O Kristu, Gospodinu našem. I
večera zahvaljujemo dobrom Bogu što nam je dao milost i mogućnost da možemo slaviti njegovo milosrđe po svjedocima njegove ljubavi, osobito po svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću, čiju relikviju imamo večeras u našem liturgijskom bogoslužnom zajedništvu. Hvala vam, Otre Branko, na ova tri dana našeg molitvenog zajedništva, dok ste s nama dijelili Božju riječ i dok ste zajedno s nama slavili Euharistiju. Lijepo ste propovjedali, lijepo ste lomili Božju riječ. Hvala vam na svakom poticaju, no u našem razgovoru tijekom večere mislim da ste ostali dužni jednu važnu stvar reći o svetom Leopoldu, kako je zapravo sveti Leopold osjetio da bude milosrdan i koji je to bio ključni trenutak u njegovom životu kad je odlučio da želi upravo biti svećenik u službi Božega milosrđa. A ono što, Padre Branko, mi želimo vama, da budete pravi duhovni brat svetoga Leopolda, poput njega neumoran u služenju Bogu, neumorlim dušama, osobito po sakramentu Euharistije i po sakramentu svete ispovjedi i Božega pomirenja. U znak naše zahvalnosti želimo vam pokloniti svijeću slikom našega svetog Josipa, pa kao što smo rekli i fra Željko, upalite je na blagdan svetog Josipa misleći i moleći za nas, dok ćemo mi u zahvalnosti Bogu misliti i moliti na sve vas, Franjevce, kapucine, koji ste nam predvodili ovu devetodnevnu duhovnu obnovu. Hvala lijepo je monsignoru Nedjeljku koji nam je omogućio, evo, zaključkom našega konzistorija, da možemo imati ovu prigodu da nam moći Leopolda Mandića budu s nama. Ne znam da li ikada na ovakav način izašao iz riznice, čini nam se da nikad nije, da ovo prvi puta da ovako vjernici mogu častiti svetog Leopolda, pa hvala vam na tome i hvala vam što ste donijeli ovu relikviju i vratite sretno u riznicu da bi još dugo vremena i drugi mogli ne samo štovati nego nasljedovati svetog Leopolda. A i vama želimo pokloniti jednu svijeću koja nosi na sebi logo godine obitelji kao dijela dvodnevne pripreme za našu 80. obljetnicu. Sutra u 17 sati bit će zanimljiva emisija na Radio Mariji koja će govoriti o našoj župi. Naša će se župa predstaviti, pa svi vi koji možete, pa poslušajte sutra ovu emisiju u 17 sati. A sve ono što ste možda propustili tijekom ovih dana naše devetnice, možete pogledati na našem župnom YouTube-u sve propovjedi i sva događanja i podijeliti s drugima da i drugi budu dionici ovakoga slavlja. Sada će biti mogućnost štovanja relikvija svetoga Leopolda, no morat ćemo biti pažljivi jedni prema drugima kako bi svatko u dostojanstvu mogao iskazati poštovanje. Vidim, već je ovdje lijevo, odnosno desno krilo spremno, pričekat ćete malo, pričekat ćete i načinit ćete prolaz kako bi vjernici kroz sredinu mogli odavati počast i s ove strane ići nazad. Dakle, kroz sredinu ćemo ići, učiniti obilazak oko oltara i s ove strane se vraćati, tako da budimo strpljivi u pobožnosti, strpljivost i poslušnost doveli su svetog Leopolda do oltara. A sad čujmo zapravo, pater, kako je on odlučio biti milosrdan. Evo, draga braćo i sestre, sam Leopold piše o sebi da kad je imao 7 godina, kao dijete, napravio je neku nepodopštinu, kao što svako normalno dijete napravi. I onda ga je sestra iskritizirala, izvrijeđala i dovela župniku da ga kazni. I župnik je vikao na njega, na sredini crkve ga je postavio da mora klečati i kaže Leopold, tada sam odlučio. Kad budem velik, normalno 135 cm, onda ću biti prvo kapucin, bit ću ispovjednik i vrlo blag. I od 7. godine tinja u njemu Božje milosrđe. Ne čuje se?
čudim se. Dakle, sa 7 godina je on odlučio biti svećenik, blag i ispovjednik. I ostvarilo mu se. I druga stvar koju sam još zaboravio reći, jer puno toga ima, a važno je za Leopolda, ono što mi možda često puta živimo drugče. Leopold je rekao jednu bitnu rečenicu. Nijedan čovjek nije toliko od blata, a da u njem nema zrnce zlata. A mi se ponašamo obratno. Nijedan čovjek nije toliko od zlata da bi ne bi malo blata našli. I udri po njemu. Slijedimo Leopolda i naći ćemo u svakome dobro. Ja vam zahvaljujem, trpili ste me 3 dana. Želim vam puno Božjeg blagoslova i sretno slavlje Svetog Josipa. Gospodin s vama. Blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala.